Bitcoin je digitalna valuta čiji je cilj otkloniti sve probleme koje imamo s plaćanjem stvari na internetu. Možda mislite da je sustav koji imamo prilično dobar, ali sve što danas kupujemo mora proći kroz banku ili kartičnu tvrtku koja uzima dio transakcije i koja se oslanja na naše povjerenje da će učiniti sve kako treba. Nakon nekog vremena te se uplate počnu nakupljati, a tu je i sigurnost. Morate vjerovati svojoj kartičnoj tvrtki da će vaši podaci biti sigurni. Mnogi su ljudi pokušali izmisliti sustav plaćanja bez tog posrednika. Ali tu je još jedan problem, a to je kako dokazati da ste nešto platili ili čak da uopće imate taj novac, a da netko ne jamči za vas. To je toliko ozbiljan problem da ima i svoje ime, a to je problem dvostruke potrošnje. I onda, iznenada 2008. godine, anonimni programer pod imenom Satoshi Nakamoto nudi rješenje. Nakamoto je ostavio rad na popularnom kriptografskom blogu u kojem je predložio sustav valute koji bi riješio sve te mučne probleme. Njegov je prijedlog bio da umjesto da banka ili kartična tvrtka bilježi svaku transakciju u jednu središnju knjigu, svi korisnici bilježe sve transakcije u isto vrijeme, što bi rezultiralo da svaki pokušaj prevare zajednice bude primijećen, a plaćanje odbijeno. Niti jedan korisnik, vlada ili banka ne može nametnuti dodatnu naknadu za plaćanje ili kontrolirati njegov tijek. Rezultat je Bitcoin, odnosno jeftiniji, brži i lakši način prijenosa i trošenja novca, čak i preko državnih granica. Bitcoin već počinje imati utjecaj na živote ljudi. U roku od nekoliko mjeseci od prijedloga, Bitcoin se koristio za kupnju i prodaju robe, iako ne uvijek od najsavjesnijih trgovaca. Postepeno se Bitcoin uvodio kao alternativni način plaćanja u sve više i više kompanija. Čak i u Hrvatskoj se trenutno na mnogim mjestima već može platiti Bitcoinom i ostalim kriptovalutama. Jedan od prvih je ovaj pothvat krenuo grad Sveta Nedjelja. Oni su među prvima u svijetu uveli mogućnost plaćanja komunalne naknade kriptovalutama. No, kao što ste možda čuli, Bitcoin ima i jednu manu, a to je volatilnost. Dok neki profitiraju od ranog uključivanja, drugi gube na ovom nestabilnom i mladom tržištu. Dok neki ljudi osnivaju tvrtke kako bi kupili puno Bitcoina, drugi su skeptični i strah ih je uopće ulaziti u bilo kakav doticaj s Bitcoinom. I to je normalno. Kao takav, Bitcoin je osmišljen da ima ograničenu količinu u opticaju, a to je 21 milijun coina, što je dobra stvar jer se ne može printati u nedogled kao sve nama poznate fiat valute i ne može doći do inflacije, već jedino do deflacije. Kad gledam vijesti i komentare o Bitcoinu i kriptovalutama općenito, mogu primijetiti da još uvijek postoji toliko neizvjesnosti oko Bitcoina. Dok neki ljudi iskreno misle da je Bitcoin budućnost, drugi su prestravljeni da bi on mogao uništiti naše gospodarstvo. Ali obje strane se slažu oko jedne stvari, a to je da kad bismo mogli dobiti Bitcoin za rad ili nešto slično, i ako možemo vjerovati da će digitalna valuta funkcionirati bez posrednika, onda bi se način na koji funkcionira svjetska ekonomija mogao primijeniti samo na bolje. Ja iskreno vjerujem da će se novije generacije sve više i više početi baviti istraživanjem Bitcoina i kriptovaluta općenito i da će se razviti još mnogo novih projekata na tu temu. Jedva čekam vidjeti što će se desiti u idućem bull run ciklusu 2024. i 2025. godine. Evo, to je bilo sve za ovaj kratak video o Bitcoinu, nisam htio komplicirati s teškim pojmovima. Nadam se da vam se svidjelo. Hvala vam što ste gledali i vidimo se u idućem videu. Lijep pozdrav!